nad trojicom muškaraca starosti 24, 33 i 37 godina zbog osnovne sumnje da su počinili kazneno djelo neovlaštena proizvodnja i promet drogama iz članka 190 stavak 2 Kaznenog zakona. Kriminalističko obavještenim radom policijskih službenika službe kontra droga prikupljena su saznanja koja su ukazivala na činjenicu da se dvojica muškaraca starosti 24 i 33 godine bave preprodajom droge kokain, a da istu skrivaju u nepoznatom stanu na području naselja Središće. Temeljem navedenih saznanja provodili smo prikrivene policijske radnje, pratnju i promatranje, koje smo dana 21. veljače utvrdili da je prvo osumnjičeni 24-godišnjak na parkiralištu jednog trgovačkog centra u naselju Središće predao bijelu vrećicu u kojoj se nalazilo ukupno 2177 grama kokaina pakirano u dva paketa. Isto je predao drugo osumnjičenom 33-godišnjaku koji je sjeo u svoje vozilo i odvezao se nekoliko stotina metara dalje, gdje je zaustavio vozilo, izašao iz istoga i tu istu bijelu vrećicu stavio u prethodno parkirani otključani osobni automobil marke Škoda Octavia zagrebačkih registarskih oznaka, u koji je nedugo zatim sjeo 37-godišnjak, te se sa istim odvezao na područje naselja Trnje, gdje je u 15.10 sati po policijskim službenicima službe kriminaliteta droga zaustavljen, a pregledom, odnosno vizualnim pregledom unutrašnjosti vozila uočena je ta bijela vrećica za kokaina pakirana u dva paketa. Istoga dana u 16.55 sati u stubištu stambene zgrade u naselju Središće uhićen je 24-godišnjak, ovaj prvi osumnjičeni, koji je tom prilikom od sebe odbacio ukupno 234,5 grama droge kokain na tlo, te je nad istim zbog savladavanja otpora su uporabljena sredstva prisile prilikom uhićenja. Je i drugo osumnjičeni 37-godišnjak, nakon čega se je krenulo u daljnje kliničko istraživanje, odnosno provođenje daljnjih dokaznih radnji. Prije svega odnosilo se na utvrđivanje stana na nepoznatoj adresi kojeg isti koriste za skladištenje, odnosno pohranu droge. U stambenoj zgradi naselja Središće, za koje je utvrđeno da ga je unajmio prvo osumnjičeni 24-godišnjak sa isključivom svrhom skladištanja droge i pripremanja iste za daljnju distribuciju, a tom prilikom je pronađeno pretragom nešto više od 69 kg droge marihuana, oko 10 kg droge kokain, preko 15 kg droge amfetamin, 9,5 kg droge hašiš, 36.058 komada tableta MDMA, 136.735 komada lijekova koji sadrže djelatnu tvar koja se nalazi na popisu droga, psihotropnih tvari i biljaka iz kojeg se može dobiti droga. Zatim pronađeno je još 487 grama droge MDMA, 300 doza droge LSD, 6 vaga za precizno mjerenje težine, preko 8 kg punila koje koriste za miješanje sa drogom radi povećanja mase, 10 litara tekućine metanol koji se koristi u fazi taloženja amfetamina, odnosno njegovoj proizvodnji. Također pronađeno je i jedan pištolj sa 2 komada streljiva i jedna automatska puška sa 27 komada streljiva. Po dovršenom kliničkom istraživanju, zbog postojanja osnovane sumnje da su ova dva muškarca počinili kazneno djelo neovlaštene proizvodnje i promet drogama, a isto tako je kazneno djelo nedozvoljeno posjedovanje, izrada i nabavljanje oružja i eksplozivnih tvari, podnesena je kaznena prijava Općinskom državnom odvjetništvu u Novom Zagrebu, dok su navedene osobe predane pritvorskom nadzorniku. 2021. godine provedeno je ukupno 1370 kliničkih istraživanja na ukupno 1471 osobu. Tom prilikom ostvarena je ukupno 1884 zapljena droge.
izvršeno je ukupno 128 pretraga domova i 33 pretrage prijevoznih sredstava. Protiv ukupno 186 osoba podnesene su kaznene prijave, od kojih je 127 osoba dovedeno pritiskom nadzorniku, a dok je protiv 1280 osoba su podneseni optužni predlozi ili prekršajni nalozi. Znate i sami da vam njihov iskaz ne mogu iznositi, budući da je to službena tajna, međutim mogu vam potvrditi da su isti koristili svoje zakonsko pravo da se brane šutnju. Znači, ne zna se ništa od kud je ovo došlo, koliko, ništa? Ako ste me pitali što su nam oni izjavili, oni nam nisu ništa izjavili, ali mi nastavljamo dalje kliničke istraživanje putem međunarodne policijske suradnje, kao i naše regionalno, u cilju utvrđivanja porijekla ove droge. U našem poslu isti od sebe odbacio drogu, htio je prikrit posjedovanje predmeta kaznenog djela, prilikom uhićenja nije postupao po naredbama policijskih službenika i nad istim su uporabljene sredstva prisile. Nije bilo nikakvog značajnog otpora, niti je isti zadobio bilo kakve ozljede, kao ni po policijskih službenica. Pokuša vjeriti? Da. Kolika je vrijednost kokaina? Samo kokaina. Ovog ovdje? Da. 12 kila pomnožite sa otprilike 40 tisuća eura, pa